Hvala Andrej. Dragi prijatelji, kad sam ulazio u ovu dvoranu, pitali su me hoću li govoriti, što ću reći, pa da ne bude nikome nikakva dilema. Evo, svima želim s ovog slavnog Draženovog doma poslati poruku nade i vjere u snagu naše Hrvatske demokratske zajednice i što je najvažnije poruku nade i vjeru u budućnost naše domovine. To naglašavam odmah na početku jer sam svjestan da su mnogi naši ljudi zabrinuti i pitaju se kojim smjerom mi to idemo. Puno toga dobroga je učinjeno. Ali isto tako je istina da izazova ima doista puno. A oni su u najvećoj mjeri rezultat problema nagomilanih prije puno vremena. Oni su rezultat i mnogo godina krivih politika. Zapravo, ako hoćete, riječ je o cijeloj jednoj staroj paradigmi povezanosti političkih, ekonomskih, a nerijetko i elemenata nekih obavještajnih struktura koje su onemogućile tranziciju iz dogovorne ekonomije socijalizma u pravu, istinsku, slobodnu tržišnu ekonomiju. Dakle, dragi prijatelji, to je danas naš najveći problem i on se zove klijentelizam. Klijentelistički, odnosno ortački kapitalizam. Dakle, mali krugovi ljudi s presudnim političkim utjecajem koji sami sebi dodjeljuju poslove, namještaju si poslove na račun društva, na račun slobode, na račun domovine. U bivšem režimu bilo je presudno biti član partije za doći do položaja. Izvrsnost, sposobnost bili su manje bitni ili uopće nisu bili bitni. Tako su vladali komunisti, tako je ekonomija propadala, a tako i stotine tisuća hrvatskih ljudi morali su emigrirati. Takav smo nepravedni sustav slobodnom voljom hrvatskog čovjeka odbacili 1990. Međutim, moramo nažalost priznati da nasljeđe tog bivšeg sustava, nasljeđe neslobode, živi danas. Dogovornu ekonomiju socijalizma nismo zamijenili u potpunosti slobodnom i tržišnom ekonomijom, već klijentelizmom, ortačkim kapitalizmom. I to je naš dubinski problem i naš krucijalni izazov. I zato nam treba velika promjena, strukturna promjena i to je za nas, dragi prijatelji, danas najvažnije pitanje. Želimo li mi srušiti klijentelizam ili ne želimo? Želimo li mi doista slobodu i slobodno tržište ili ne želimo? To je suštinsko pitanje i nemojmo se zavaravati. Nemojmo se zavaravati. Hrvatski građani, među njima naši birači, naši članovi, očekuju da im nedosmisleno odgovorimo na to pitanje. Jer se danas, u 21. stoljeću, domoljublje pokazuje u borbi protiv klijentelizma. Jer svaki puta kada se nekome pogoduje da dobije neki posao, ubija se hrvatska sloboda. Svaki put kada se iza zavjesa unaprijed dogovori ko će dobiti neki natječaj, ubija se hrvatska izvrsnost. Svaki put kada se klijentelizam opravdava kao normalna pojava, onda se širom otvara prostor populizmu, a tjera se tisuće razočaranih hrvatskih ljudi da napuste domovinu. Borbom protiv klijentelizma borit ćemo se protiv populizma. Nije hrvatskim ljudima problem članstvo u Europskoj uniji ili NATO, kao što viču populisti. Pa mi smo htjeli biti u NATO i u Europskoj uniji još od vremena kad smo stvarali nezavisnu državu.
A populisti bi nas sada u svojoj fascinaciji s autokracijama udaljili od zapadnih demokracija, a zapravo vratili u zagrljaj Beograda. To hrvatski ljudi znaju i zato neće ići s populistima. Neće ići ako i mi vratimo nadu borbom protiv klijentelizma. I zato borbom protiv klijentelizma borimo se protiv populizma, a borimo se i protiv elitizma. Jer mi nismo, niti smijemo biti, niti smijemo postati ni populisti, ni elitisti. Ne, mi smo HDZ, mi smo pučka stranka. Mi smo stranka koja baštini tradicionalne vrijednosti hrvatskoga naroda. Mi se dičimo vjerom naših predaka. Mi se nikada, ali malo baš nikada, ne smijemo sramiti zbog toga što smo kršćani. Dragi prijatelji, upravo nam te kršćanske vrijednosti daju orijentaciju i snagu da se snažno opredijelimo za slobodu. Protiv svakog radikalizma i protiv klijentelizma. To nije jednostavno. Traži žrtvu i borbu. Traži puno odricanja. Traži razboritost, strpljenje, ustrajnost kada krenu difamacije. Ali je ta borba protiv klijentelizma neizbježna ako želimo slobodnu i prosperitetnu Hrvatsku. I zato je ovo važan trenutak za Hrvatsku demokratsku zajednicu. Dragi prijatelji, ili ćemo ući bez fige u džepu u borbu protiv klijentelizma, ili ćemo zasluženo završiti u robotarnici povijesti. Stoga je vrijeme da snažno ustanemo protiv klijentelizma. Svima nama mora biti jasno da tu odgovornost više ne možemo izbjeći i svima moramo poručiti da tu odgovornost mi više ne želimo izbjegavati. Ne, mi moramo biti spremni preuzeti tu odgovornost. Gledam vas u lice, ja sam spreman i vjerujem da ste i vi spremni. Kao središnja politička snaga u Hrvatskoj imamo povijesnu odgovornost predvoditi i tu bitku. I ja znam da mi to možemo i zato sam optimist. Optimist sam jer znam da naši ljudi u našim ljudima živi i dalje ta svijest da su se u HDZ-u slile i našle sve povijesne težnje hrvatskog naroda za svojom slobodom. U našem DNK je Ante Starčević i njegova krilatica Bog i Hrvati. U našem identitetu je Stjepan Radić i njegovo geslo vjera u Boga i seljačka sloga. U našim srcima, povrh svega u našim srcima je dr. Franjo Tuđman i njegov životni moto sve za Hrvatsku, Hrvatsku ni za što. I zato, dragi prijatelji, budimo svjesni te naše snage i krenimo bez straha, s nadom i optimizmom. Nikome ne dam pravo da stigmatizira HDZ, jer HDZ su u prvom redu naši članovi, čestiti i pošteni domoljubi. Oni su naša snaga, moramo biti svjesni te snage i s tom snagom, dragi prijatelji, ustanimo, krenimo, izgradimo zajedno Hrvatsku kojom će se naša djeca ponositi. Neka vas sve, dragi Bog, blagoslovi, čuva i neka Bog čuva Hrvatsku.